Bože moj, sviće galilejska zora. U lađi ploviš sa mnom preko mora. Život moj, nemirno je moj. Da, glazba dolazi u raznim oblicima, ali uvijek prenosi važne poruke i mnoštvo emocija. Najbolje potvrđuje jedinstveni festival duhovne glazbe u Hrvatskoj. Don Bosco Fest nastao je prije više od 20 godina, da bi nakon nekog vremena bio ugašen, a sada se vratio u punom sjaju. Došla mi ideja da to ponovno pokrenem ovdje u Baranji, ovdje u Belom Manastiru, da okupim ponovno mlade kojih je bila ponekad po 150-200 izvođača, gdje su mnogi mediji prenosili i ovakvih festivala, nažalost, sada u Bosni i Hercegovini i Hrvatskoj je ostalo malo. Koliko ja znam, mnogi su ugašeni, a evo mi obnavljamo ovaj festival i nudimo mladim izvođačima, posebno evo ovaj puta iz Posavine, iz Bosne i Hercegovine i širom svijeta, da iduće godine se prijave na Don Bosco Fest 2025. godine, koji će biti opet ovdje u Belom Manastiru. Na festivalu je nastupilo 13 izvođača koji su izvedbama autorskih pjesama u Belom Manastirskom centru za mlade podsjetili na najvažnije ljudske vrijednosti. Predstavio sam se sa pjesmom Stavi Boga na prvo mjesto, gdje me inspirirao naš kardinal Alojzije Stepinac. Vidimo ova vremena da nekako, vidimo i preko u crkvi i u svijetu što se dešava, da nekako gubi se vjera, da u crkvi samo nekako limunada neka, pa sam se uzeo kardinala Stepinca, Stavi Boga na prvo mjesto, znači hrabro, odlučno, nema nikakvog leluljana i nema nazadići. Meni je bilo predivno, onako puno duha, što mi je najvažnije, i nije bilo baš pretjerano puno ljudi, ali nisu važni ljudi, već važan motiv zbog kojeg smo došli. Riječ je o događaju nenatjecateljskog tipa, koji je pokrenut kako bi postao tradicionalno okupljalište glazbenika koji slave Gospodina, ljubav, mir i vjeru. Uz to, upravo ovo prilika je za mnoge da pred publikom pokažu svoje glazbene vještine. Prije godinu dana sam također nastupala sa svojom pjesmom u našoj župi. Prije pola godine isto tako koncert duhovne glazbe. Također, evo ovo bi... Rekla bi već treći koncert u godinu dana, tako da, baš sam presretna. Meni je ovo zapravo prvi put da sam imala neki koncert ili nešto, ali opet sve ispalo dobro jer... ispalo dobro jer osjeća se kao da sam našla te svoje ljude koji me razumiju i stvarno se sad divno osjećam, kao na novo rođena. Festival nosi ime prema utemeljitelju Salezijanaca, čija se svetkovina slavi na današnji dan. Aleluja!